popodne. Kišni dan. Snijegovi nad gradom opet kasne, ali Božić uvijek stiže na vrijeme. Rijetki prolaznici, šareni lampioni, blagdanski ručak, dječji smijeh, otvaraju se pokloni, dijele poljupci. Jedne godine na ponoćnoj misi kradom sam te držao za ruku, slušali smo svećenika i izgovarali molitvu u horu. Ruka ruci. Ti si mi pružila obje i bila si ponosna na mene, iako sam bio druge vjere. Ti si se prekrižila, ja sam pognuo glavu. Volio sam te tako. Još te volim, moja svetice. Zapalio sam cigaretu. Kiša još pada. Gdje li si sada? Jesi li sretna s njim? Da li znaš da te se često sjetim i svakog Božića pomislim na neki dar tebi, a ti bi bila sama dovoljna meni? One noći bacali smo petarde, trčali kroz snijeg i u haostoru dugo se ljubili. U moju sobu došla si sa zamotuljkom božićnih kolača koje si sama spremila. Bili su jako ukusni. Takve si znala spremiti samo ti. Smijela si se, ja sam te ljubio. Pas je popodne, kišni je dan. Otvaram pivo, pred očima mi tvoja slika. Sretan ti Božić, voljena.